Dobrodošli na EcoPen kanal. U ovom vizualnom vodiču rješavamo jednu od onih tema od kojih mnoge boli glava – poslovne zajmove. Konkretno, prolazimo kroz najčešća pitanja, porezna pravila i stvarne, praktične rizike na koje moramo obratiti pozornost u 2026. godini. Ovaj sadržaj radimo kako bismo educirali i promovirali pravu stručnost i odgovornost računovodstvene struke. Pa idemo odmah uskočiti u to i dešifrirati taj složeni pravni labirint korporativnog zaduživanja. Možemo si odmah na početku postaviti glavno pitanje. Je li posuđivanje novca od vlastite tvrtke kćeri zapravo jedna velika porezna zamka? Iskreno, ovo je presudno za svako poslovanje. Samo kratka napomena. Ovaj sadržaj služi isključivo u informativne i edukativne svrhe i ne predstavlja individualni porezni savjet. Ipak, on jako jasno pokazuje da navigiranje poreznim zakonima bez poznavanja strogih ograničenja može dovesti do prilično bolnih kazni. Za svaki konkretan slučaj apsolutno je potrebno analizirati specifične okolnosti. Kako bismo kroz ovaj labirint prošli bez ogrebotina, imamo vrlo jasan plan pred nama. Prvo ćemo riješiti razliku između zajma i kredita, zatim idemo na ugovaranje i kamatne stope, pa na PDV i računovodstveni tretman. Nakon toga nas čekaju pravila za povezane osobe i, za kraj, 3 ključna porezna ograničenja koja svi moraju znati. Dakle, krećemo s temeljima. Zajam nasuprot kreditu. Ovdje moramo razjasniti neke od najčešćih zabluda, jer, vjerovali ili ne, upravo u toj osnovnoj terminologiji nastaje najviše početničkih grešaka. Gledajte, postoji zaista oštra pravna razlika između jednostavnog zajma i formalnog ugovora o kreditu. Tu nastaju nesporazumi. Kredit daje isključivo banka i tu je kamata naprosto zakonski obavezna. S druge strane, kod zajma, zajmodavac može biti doslovno bilo tko, a hoće li se naplatiti kamata, to je potpuno stvar vašeg osobnog dogovora. Prelazimo na drugu točku – ugovaranje i mehanika kamatnih stopa. Sad kad su definicije kristalno jasne, idemo vidjeti kako to točno funkcionira u praksi, kada se sastavlja samo ugovor i kako se legalno određuju stope. Znači, prema zakonu o obveznim odnosima imamo jedno vrlo zanimljivo pravilo. Ako se zajam sklapa između dva trgovca, odnosno poduzetnika, kamata se općenito podrazumijeva, čak i ako to nije izričito napisano. Ali, pazite sad, ako je riječ o građansko-pravnom ugovoru, gdje barem jedna strana nije poduzetnik, kamata se apsolutno mora jasno i pismeno dogovoriti. Sad dolazimo do konkretnih brojki za prvo polugodište 2026. godine. Postoji stroga zakonska granica koliko visoko kamate mogu ići prije nego što prekrše zakon. Za ugovore između poduzetnika taj plafon je nešto više od 17%. Međutim, za ugovore koji uključuju one koji nisu trgovci, ta granica je više nego dvostruko niža. To se stvarno mora imati na umu kod svakog posla. Idemo na treći dio, PDV. I kako se ovi zajmovi tretiraju u modernom svakodnevnom računovodstvu. Ali prije nego što se bacimo na moderni PDV, idemo se na sekundu vratiti u povijest. Benedikt Kotrolj. Taj čovjek je još davne 1458. godine bio pionir dvostavnog knjigovodstva. Možemo reći da je upravo on postavio prve temelje za sva ova kompleksna pravila o kojima mi danas ovdje raspravljamo. Zanimljivo, zar ne? Vraćamo se u sadašnjost. Najvažnija lekcija ovdje je da su odobravanje zajma i ugovorena standardna kamata potpuno oslobođeni PDV-a. A što ako netko kasni s plaćanjem pa uskoči zatezna kamata? Zatezna kamata se tretira isključivo kao neoporeziva odšteta, to jest kazna. Znači, na nju ne ide PDV. Svi smo svjesni da se računovodstvo i porezni sustav ubrzano digitaliziraju. Automatizacija drastično mijenja svakodnevno poslovanje. Zato je u 2026. iznimno važno zapamtiti. Iako izdavanje računa za kamate nije strogo obavezno, ako se to odluči napraviti, taj račun mora biti izdan kao e-račun i apsolutno mora biti usklađen s novim pravilima fiskalizacije 2.0. Stižemo do 4. dijela, pravila za povezane osobe. Ovo slobodno možemo nazvati konačnim izazovom. To su vjerojatno najstroža ograničenja koja postoje za zajmove. Ako igrate video igre, zamislite ovo kao onog zadnjeg glavnog bossa. Zašto je to tako teško? Zato što porezni zakon tu povezanost definira nevjerojatno široko. Toliko široko da će ponekad u praksi biti prava muka utvrditi tko je s kim točno povezan.
Zbog toga su recimo korporativne strukture s inozemnim matičnim tvrtkama pod golemim povećalom porezne uprave i tu prava interpretacija propisa doslovno nikad nije bila važnija. I to nas vodi do zadnjeg, 5. dijela, 3 porezna ograničenja. Država ne želi da se kroz kamate na zajmove umjetno smanjuje porez na dobit, pa je zato uvela vrlo jasne porezne filtere. Svaki inozemni zajam od povezane osobe mora preživjeti točno 3 prepreke. Prvo, test tanke kapitalizacije. Drugo, test maksimalne kamatne stope. I treće, test ukupnog kapaciteta zaduživanja. Te kad se uspješno prođe kroz sva 3 ova filtera, trošak te ugovorene kamate postaje priznat. Sad, ovaj broj 4 je apsolutno ključan. On predstavlja gornju granicu, onaj čvrsti plafon za naš prvi filter. Da pojasnimo što to točno znači. Pravilo tanke kapitalizacije nalaže sljedeće. Ako recimo strana matična tvrtka koja ima više od 25% udjela da zajam koji je više od 4 puta veći od njezinog uloga u kapitalu, nastaje problem. Zamislite, ako je kapital 150.000 eura, a digne se zajam od 750.000, pa kamata na svaki euro koji prelazi onu granicu od 600.000 eura jednostavno neće biti porezno priznata. A to nas odmah uvodi u drugi filter, koji donosi još jednu nevjerojatno specifičnu brojku na koju morate paziti u 2026. godini. Riječ je o granici od 2,65%. Gledajte, čak i ako onaj zajam malo prije bez problema prođe prvi test tanke kapitalizacije, ako je ugovorena kamata veća od ovih 2,65%, taj višak automatski postaje porezno nepriznat rashod. I eto, veća osnovice za porez na dobit. Zamislite to kao operaciju gdje se jedan složeni zajam doslovno secira pred poreznom upravom. Prvo se odreže i ukloni onaj višak kamate na prekomjerni kapital. Onda se skine i dio zbog previsoke stope. I tek ono što na kraju ostane u tom rešetu, taj strogo usklađeni iznos ulazi u potpuno priznati trošak. I dolazimo do posljednjeg, trećeg filtera. To je onaj masivni, ultimativni sigurnosni mehanizam države. On jednostavno kapa ukupne priznate troškove zaduživanja na 30% EBITDA tvrtke ili na fiksni limit od 3 milijuna eura, ovisno o tome što donosi veći iznos. To je apsolutna granica. S obzirom na to da se cijeli sustav nevjerojatno brzo digitalizira, možemo se samo zapitati hoće li sva ova skrivena složenost potpuno iznenaditi one nespremne. Budimo realni, alati umjetne inteligencije i automatizacija nevjerojatnom brzinom mijenjaju svakodnevicu. Ali usprkos tehnologiji i dalje ostaje apsolutno ključna ona ljudska, stručna procjena, razumijevanje rizika, odgovornost i pravilna interpretacija propisa. Tehnologija je tu da nam pomogne, ali konačnu odgovornost i dalje nose samo poduzetnici i njihovi stručni savjetnici. Hvala vam na praćenju ove analize. Ako imate dodatnih pitanja ili trebate stručnu pomoć kod ovakvih zapetljanih situacija, možete se javiti izravno na elektroničku adresu ured@ekopen.hr. Dodatni edukativni sadržaj i informacije o svemu ovome uvijek možete pronaći na www.ekopen.tax. Ekopen, više od 35 godina iskustva u računovodstvu i poreznom savjetovanju. Do sljedećeg puta, ostanite informirani i, naravno, odgovorni u svom poslovanju.